Pozdrav svima, pčelarima i vrtlarima. Želimo vam pokazati kako pokušavamo uzgojiti kiwi, ili točnije rečeno aktinidiju. Grančice od orezivanja koje sam dobila, prvo sam namočila u vodu, zatim u hormonski prah za zakorjenjivanje, pa u pripremljenu zemlju. U plave čašice sam stavljala grančice sa muških biljaka, a u crvene sa ženskih. Nakon sadnje, sve je dobro zaliveno i stavljeno na toplo mjesto. Ovo je rezultat nakon 2,5 mjeseca. Od 16 grančica, 14 grančica je potjeralo. Biljke su svo vrijeme bile na toplom, uz prozor, zbog dosta svjetla, imaju lijepu zelenu boju. Nismo ih stavljali van, bojeći se mraza. Istim tempom su napredovale muške i ženske biljke. Sljedeće proljeće presadili smo biljke na vrt. Posadili smo 8 biljaka, na drugu i četvrtu poziciju stavili smo muške biljke, a ostale su naravno bile ženske. Posadili smo ih na vrt koji je bio jako dobro malčiran. Posadili smo ih na najsunčaniji dio vrta. Sa sjeverne strane je Bagremova šuma, a s južne strane vrt sa svim instalacijama koje idu po vrtu. Tu se vidi mreža za krastavce. Biljke su bile jako lijepo razvijene. Muške biljke su već potjerale cvjetove. Ovo je jedna muška biljka. Buče su tu koje bi trebale potjerati vriježe koje bi pravile hlad na korijen biljaka i štitile ih od korova. Sve biljke smo odmah malo i povezali. Te iste jeseni bili smo na rubu očaja. Od 8 biljaka koje smo posadili, bili su nam žive 2. Biljke koje su preživjele, lijepo su se razvijale, imale su lijepa debla, počele su se ovijati oko armature. Evo, ova je totalno suha. Ova je još prošli vikend bila u redu, sada se vidi da se nešto dogodilo. Kad se malo proba iščupati, vidi se da je biljka pregrižena i da je tu bio neki glodavac u igri. A nema što drugo biti osim voluharice. Jedna po jedna biljka su uništene. To nam je bio veliki šok, ali morali smo smisliti šta ćemo dalje. Te iste jeseni posadili smo narcise. Ovo je snimka sa početka proljeća, kada su te narcise procvjetale. Oko preostala 2 kivija isto smo posadili narcise i vidi se da biljka lijepo tjera, a oko nje se nigdje ne vide na tlu rupe od voluharica. Kako nam je ostalo još naših rasada, odlučili smo ih ponovo posaditi. Ovaj puta smo odlučili biljke posaditi u žičane mreže. Mreže su od obične žice, veličine otvora 8x8 mm i kroz te otvore ne može proći voluharica. I na te žičane kavize napravili smo poklopce. Za sadnju smo biljke orezali, ostala je glavna grana i 2 izboja koje smo orezali iznad drugog pupa. Biljke su bile privezane uz potporanj koji smo maknuli. Kopajući rupe vidjeli smo da postoje kanali od glodavaca. Te rupe su prilično velike za prolazak tih glodavaca. Sadili smo na ista mjesta gdje su biljke bile, jer su nam armaturne šipke duboko zabijene. Pošto smo prošli puta stavili obilno gnoja,
pod biljke, sada ga više nismo stavljali. Samo smo zemlju usitnili. Na tako usitnjenu zemlju stavili smo mrežu. Mreža nešto višlja od rupe. Oko mreže smo stavili lukovice narcisa jer sada je i njihovo vrijeme za sadnju, a i one su učinkovite u borbi protiv voloharica. Njih smo zatrpali sa zemljom koju smo iskopali, narcise ne trebaju posebno kvalitetnu i gnojnu zemlju. U rupu u koju smo sadili naš kivi stavili smo zreli kompost. Biljku smo stavili uz armaturu, zatrpili sa kompostom koji smo dobro natisnuli oko biljke, zatim smo još dodali komposta i nakon toga stavili usitnjenu zemlju koju smo iskopali. Bez obzira što su kompost i zemlja koju smo stavljali oko biljke vlažni i što je prognozirana kiša, biljku smo obilno zalili kako bi se zemlja oko biljke dobro slegla i kako bi izbjegli zračne džepove. Nakon toga smo odozgora stavili poklopac od žičane mreže. Iz iskustva znamo da voloharica može mimo tunela, dakle nadzemnim putem, doći do korijena biljke. Stavljanjem poklopca potpuno smo smanjili mogućnost voloharici da dođe do biljke. Žica je vrlo savitljiva, pazili smo da bodljikava strana ne grebe po biljci i da sve zatvorimo da voloharica nikako ne može doći do biljke. Oko debla biljaka nismo omotavali zaštitnu mrežu od srna i zečeva jer je vrt ograđen. Biljke smo povezali u šipku i sada čekamo proljeće. Voljeli bi da se pretplatite na naš kanal. Za vas je pretplata besplatna, a nama je poticaj za daljnji rad. Dakle, samo kliknite na pretplati se.